Izgradnja putne infrastrukture u Banovićima u punom je jeku. Novi asfalt u dužini od oko 300 metara dobili su mještani Grivica. Asfaltiran je i harem lokalnog mešdžida. Pa čuješ, u kratkim crtama ja bih rekao, mi smo očekivali punih 30 godina. Pa danas, evo, prilike ovdje ćemo se sakupiti i ovo je nešto što smo dugo, dugo očekivali. Drago nam je. Ne mogu ti opisati svoje emocije, a i mještana isto kroz priču. Nije ovo sad, imaju neki poslove, rade se poljoprivreda, ne mogu svi biti tu, ali hvala i načelniku i svima i kogod je doprinio i da im dragi Allah nagradi sve najbolji. Asfaltiranje puta u Grivicama jedna je od ukupno 23 dionice koje se planiraju uraditi u ovoj godini. Dinamički plan se poštuje, danas smo već na 6. dionici koju asfaltiramo ove godine, radi se o dionici u mjesnoj zajednici Grivice, makadamski lokalni put u dužini od 300 metara. Vrijednost radova je 55.000 konvertibilnih maraka. Dio ovog projekta je i asfaltiranje harema lokalnog mešdžida, koji ste vidjeli dole, čija vrijednost 15.000 maraka, i ovo je poklon općine Banovići mjesnom džematu mjesne zajednice Grivice i međuislamske zajednice Banović. Pripremni radovi izvode se i u drugim mjesnim zajednicama, a prema najavama narednih sedmica, u zavisnosti od vremenskih prilika, planiraju se asfaltirati tri lokalne dionice u mjesnoj zajednici Podgorje.